Vanjska proslava 100. godišnjice utemeljenja župe Skopeljska Gračanica bit će održana 13. kolovoza. No proslava ovog značajnog jubileja traje cijelu godinu. Prilika je to i prisjetiti se povijesti ove župne zajednice koja se prostire na teritoriju dviju općina, Bugojna i Gornjeg Vakufa Uskoplje. Prije 100 godina župa je osnovana i titul patron župe je bio Sveti Jerko. Prvi župnik je bio pokojni Pašalić. Evo toliko je se župnika izmijenilo i promijenilo. Bila je stara crkva tu koju župljani dan danas pamte staru crkvu po starom tornju drvenom, ovamo gore gdje je križ na brdu. A 66. godine župnik je velčasni Anto Bajić izgradio ovu novu crkvu koja je jako moderna i svojim izgledom i svojim stilom. I 66. a 67. godine je izgradio ovu župnu kuću, počeo graditi. I za 3 godine izgradio 66. 7. i 8. godina i župnu kuću i crkvu. Da bi 66. kada je gradio novu župnu crkvu, preimenovao crkvu Srce Marino. I evo danas je Srce Marino, ali svakako da slavimo kao drugotni zaštitnik Svetoga Jerku, jedno to je susret duhovnih zvanja, jer ova župa ima jako lijepi broj duhovnih zvanja i svećenika i redovnika i redovnica. Proslava stoljeća postojanja župe Skopeljska Gračanica bit će tijekom cijele godine. Dakle, počinju od Uskrsa i blagoslova mozaika u župnoj crkvi, nastavljaju zlatnom harfom u svibnju, a na patron župe, blagdan Srca Marina 2. srpnja, bit će upriličena i krizma te pričest. Zanimljivo je da će krizmanici, kao nekad, svi biti u narodnim nošnjama toga kraja i na taj način poslaće poruku kako će Hrvati katolici, usprko svemu, pa i stradanjima u proteklom ratu u kojemu je župa sravnjena do temelja opstati u Skopeljskoj Gračanici. Od prijeratnih 2980 vjernika u župu ih se do sad vratilo 889. 250 obitelji, tu su sela Zlavast, Gračanca, ovdje Humac mjesto, Pavić polje Ričica, gdje su sad moji vjernici tu nastanjeni. A 12 je groblja u ovoj župi. I to možete da zamisliti koliko je bilo i druga sela, i Kordić, i Jazvenik, i Skrte, i Gornja Ričica, vamo Lužani, ali evo danas je ovo što ima 889 vjernika, od tih 889 vjernika, ono što je pohvalno za ovu župu, 103 djece od 1. do 8. razreda. Ove godine imamo 17 prvopričesnika, 32 krizmanika. U Skopeljsku Gračanicu ovih su dana dopremljena 3 crkvena zvona koja bi trebala biti postavljena do vanjske proslave 100. godišnjice utemeljenja župe 13. kolovoza. Dar je to župe Srce Isusova iz njemačkog grada Bohuma katolicima u Bosni i Hercegovini. Dar je lijep i župljani su za njega zahvalni darovatelju, posebno jer i sami čine sve kako bi pomogli zajednice. Mjesecima su tako obnavljali župnu kuću. Od 6. mjeseca prošle godine do 1. mjeseca ove godine 430 dnevnica su ostali na ovoj kući. Jasno su pomagali materijalno, ali bile su vrijednije njihove dnevnica. Na taj način i na jedan način smo, mi jesmo domaći u ovoj župi, ali na taj način je i župa se na jedan način objedinila kroz akcije, kroz rad, a onda što mi je drago da su oni radeći ovdje ostavljajući 430 dnevnica, oni znaju da je to njihovo, nije to naše. I evo ono izgleda, kada evo vidite i sami župna kuća, ogromna, ona je, nju je velčasni Anto Bajić u 66. uradio, također da je bila isto u, mi možemo reći, u umjetni stil. Je malo nadograđena dvorana, jedan dio, ono što je bilo potrebno, ono što treba. Ali on jednostavno svojim radom nas podržali, jasno da je bilo od pojedinaca, zašto, čemu, kako, ne od župljana, nego nažalost oni koji se nije ni pitalo, ni ticalo što bi mi rekli, ali ovdje je uloženo puno truda, a malo sredstava, ali je puno ljubavi uloženo. Razlika je kad kažu danas u vremenu krize raditi i graditi, uvijek je ljubav gradila i radila. Ljubav caruje, a ne novac.